Poštovani gledateljice, poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Zoom Zagreb. Od sljedećeg tjedna, konkretno 11. svibnja, školarci od 1. do 4. razreda moći će ponovno se vratiti u školske klupe, no kako stvari stoje izgleda da dobar dio roditelja se neće odlučiti na taj potez. To ćemo sve vidjeti kako će izgledati idućeg tjedna. Međutim, tu je dosta problema o kojima se ovih dana razgovara u medijima. Čujemo preporuke stožera, čujemo upute koje je proslijedilo Ministarstvo obrazovanja, ali čujemo i sindikate koji se s tom idejom ne slažu. Zašto je tome tako, reći će nam naš večerašnji gost, gospodin Željko Stipić, predsjednik sindikata Preporod. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i hvala. Evo, odmah prvo pitanje, zbog čega od sljedećeg tjedna se škole ne bi trebale otvoriti, dakle, od 1. do 4. razreda kako je zamišljeno? Ja bih mogao na vaše pitanje odgovoriti kontrapitanjem. A zašto bi trebale? Naime, mi smo nekoliko tjedana pred završetak nastavne godine. Znamo da ovaj oblik nastave, drugi oblik ili treći oblik u ovoj školskoj godini, ja stalno podsjećam da smo mi uz redovitu nastavu ili nastavu na blizinu, nazovimo je kako hoćemo, da smo mi imali dobar dio prvog polugodišta cirkularnu nastavu. Mi smo sindikati se bavili štrajkom cirkularnim, ali je to za posljedicu imalo i cirkularnu nastavu, jer učenici nisu mogli redovito svladavati ona znanja koja su bila predviđena. Nakon toga u drugom polugodištu došla je nastava na daljinu i kad smo mislili da je tu kraj za ovu godinu, prevarili smo se jer su se prosvjetne vlasti domislile i trećem obliku nastave, to je nekakva hibridna nastava, oni je zovu miješana nastava, ja sam je negdje nazvao paralelnom nastavom, gdje bismo mi razdvojili naše učenike u istom razredu i to na one koji će se školovati iz učionice i one koji će se školovati od doma. Pritom će onih koji se školuje iz učionice, njih će biti manje, a onih koji se školuju od doma, njih će biti više. Ali će jedne i druge zapravo obrazovati isti učitelji, ili da budem precizniji, učiteljice, koje će prije podne, dakle, raditi u učionici, a poslije podne, pritom nije zanemarivo to da mnoge moraju nekoliko sati proputovati što u dolasku, što u odlasku na posao. Poslije podne će, negdje do kasno u noć, oni će se baviti onim većim dijelom razreda i na neki način odgovarati na njihova pitanja, ispravljati njihove zadaće, raditi s njima novo gradivo, slušati njihove roditelje koji vrlo često rade zajedno sa svojom djecom i netko je zamislio da će sve to funkcionirati. Ono što ja mogu reći, to još nigdje nije nikada funkcioniralo, neće ni kod nas funkcionirati, ali ne sumnjam da oni koji su to zamislili, da će oni učiniti sve kako bi se stvar prema van predstavila gotovo bezgrešno. Znači li to da će onda nastavnici imati u biti veće opterećenje u svom poslu? S obzirom na ovo što ste rekli, do kasno u noć, pa odgovarati na pitanja, pa putovati do posla, pa... Ta tema još uopće nije došla na dnevni red. Toliko o partnerskom odnosu prosvjetne vlasti i sindikata. Naime, kada se donosio postojeći pravilnik o obvezama učitelja, nastavnika, naravno da mi nismo imali ovo iskustvo i niko nije mogao ugovoriti sve ove vratolomije kojima mi svjedočimo. Ali ono što čujemo od velike većine učitelja i nastavnika, da oni rade više no ikada, na način na koji nisu nikada do sada radili i da su pritom cijelo vrijeme svjesni da je učinak toga rada skroman. Odnosno daleko manji od učinka u učionici. I to je samo po sebi prilično frustrirajuće. Vi radite više, pritom čak i koristite
vrlo često vlastita računala, imate neke troškove, neke bonove za telefone. Imate sve to, nitko i ne pomišlja da bi vam to se možda refundiralo. Kad sam na jednom sastanku spomenuo to pitanje, onda jedan ministar onako šeretski mi uzvratio, pa ti bi valjda još i da se struja plati. Ja sam rekao, a zašto ne i struja? Pa ne radi to čovjek sebi, nego to čovjek radi svoj posao od kuće. I sve što je nastalo kao trošak u tom poslu, trebalo bi se platiti. Ma ako i ne platiti, ali bi trebalo barem pokazati razumijevanje, pa onda na neki način možda bi to bilo i prihvatljivije s druge strane. Kako bi onda sada konkretno trebala od ponedjeljka izgledati nastava? Kako bi to izgledalo? Koliko učenika? Koje su smjernice koje je ministarstvo vama proslijedilo, a koje su oni onda dobili od Zavoda za javno zdravstvo? Pa evo, maksimalan broj učenika u razrednom odjelu je limitiran. On je, dakle, propisano je da ne bi smjelo biti više od 9 učenika u razrednom odjelu. Mi znamo da naši razredni odjeli, osobito u velikim gradovima, imaju po 25, 26, 27 učenika. I naravno da je to onda 1/3 otprilike bila bi u razredu, a 2/3 bi bile doma. Nitko ne zna u ovom trenutku točno kakav će biti sadržaj tog rada. Naša ministrica s jedne strane govori da će to biti nastava. S druge pak strane, naravno od manje odgovornih, ali ne treba podcijeniti ni te osnivače škola koji također tu imaju važnu ulogu, čujemo da će se tu raditi o prihvatu djece, odnosno o čuvanju djece. Što mi se čini čak možda i, ajmo reći, manje nerazumno u cijeloj ovoj situaciji. Jer ako vama dođe nekolicina učenika u školu, a vi zbog toga dižete, dakle, zaposlenike škola, to mi se čini prilično nerazumno i neracionalno. S druge pak strane, ako to bude nastava, onda se tu postavlja pitanje hoće li ta nastava biti podudarna s onom nastavom poslijepodne. Da li će ti učenici u školi i oni učenici doma, hoće li oni raditi isto gradivo? To opet nije ni moguće u nekoj istoj dinamici. Zašto? Jer je za pretpostaviti da će tamo gdje je 3, 4 ili 5 učenika, da će se moći brže svladavati gradivo nego tamo gdje ih je 20, a usto je još i na daljinu. Znači, nekako dalo bi se pretpostaviti da ta nastava na blizinu, ajmo je tako nazvati, da će ona imati bolji rezultat. Onda se postavlja pitanje vrednovanja učeničkih postignuća. Da li ćemo mi jednim metrom mjeriti i jedne i druge? I ovi koji su objektivno bili u boljoj poziciji i ove koji su opet objektivno bili u težoj poziciji. Dakle, vidite, tu se različita pitanja otvaraju. 3 su dana ostala do tog ponedjeljka, a mi nemamo odgovor ni na jedno od ovih pitanja. Ako bi to onda bilo, ako bi se na koncu to svelo na, da tako kažem, čuvanje djece u školi, bi li onda bilo da se ne radi razlika upravo između ovih koji ostaju doma, prate online nastavu, ako već ta djeca moraju doći do škole iz razloga jer roditelji im rade, nema ih tko čuvati, može li se onda nekako organizirati da oni u školi prate online nastavu pa da onda zadržimo tu jednakost? Može, samo što i to naravno traži određene predradnje koje se nisu napravile. A pitanje da li su se i mogle napraviti. Ali ključno pitanje u sveme ovom je ta nekakva diskrepanca između učinka i rizika u koji se upuštamo. Učinak je problematičan i očito ne može biti značajan, a rizik je ogroman. Jer i to je stav koji smo se vodili mi u sindikatu Preporod kad smo pokrenuli potpisivanje peticije. Dok je koroni mjesto pokraj škole, u školi djeca nemaju što raditi. Puno je tu još neodgovorenih pitanja
u vezi s tom pandemijom i ogroman je rizik da rezultate koje smo postigli dovedemo u pitanje nečim za što nismo baš sigurni čemu služi. Kao obrazloženje se obično navodi to, zašto smo mi to morali napraviti, kao obrazloženje se kaže da mi smo morali te roditelje njima omogućiti da oni od ponedjeljka rade. Prvo, ja tu vidim, prvo što mi pada na pamet, jedan nesrazmjer onoga što smo napravili s jedne strane i s druge strane troška koji je tu nastao. Mislim da bi puno jeftinije bilo omogućiti jednom od roditelja u takvim obiteljima da ostane još tih nekoliko tjedana doma, nego da mi potežemo sve ovo u školi, što će naravno imati neku cijenu. Što je normalno da će imati neku cijenu i još riskiramo pritom. Riskiramo da ta djeca neće poštivati udaljenost. Riskiramo da prilikom, na primjer, donošenja užine nećemo moći osigurati ono što je tamo propisano. Riskiramo da ti sanitarni čvorovi nisu prilagođeni takvoj situaciji. Riskiramo, troškove koji će tu nastati, higijenski troškovi. Sve mi to, idemo u sve to, a zapravo s druge strane jedini učinak koji ćemo postići da će možda netko moći otići na posao. Nerazumno, štetno, neodgovorno, opasno, kako hoćete. Spomenuli ste peticiju koju ste pokrenuli. Koliko ljudi je do sada potpisalo? Koji su njihovi komentari, neki ako ih ima? Pa u tih nekoliko dana koliko to traje, to potpisivanje, mislim da nešto manje od 5000 je potpisa, što na neki način nije broj za podcijeniti. Zašto? Pa ponajprije zato što u hrvatskom društvu ne postoji neki visok stupanj solidarnosti. I sad znate, ako netko radi u predmetnoj nastavi, njega se i ne tiče ovo što se događa u razrednoj nastavi. Ako neko radi u srednjoj školi, njega se baš i ne tiče ovo što radi u osnovnoj školi. Ovi koji rade u osnovnoj školi. Ako netko i onako će ostati sa svojom djecom, pa njega se i ne tiču baš ovi na koji se ovaj problem odnosi. Dakle, mi inače živimo u društvu gdje je vrlo visok, nizak je stupanj tog nekakvog uzajamnog prepoznavanja tuđih problema, tako da mislim da nije za podcijeniti ovih 5000 potpisa, ljudi koji su imenom i prezimenom političarima poslali poruku. Poruku, dok ima vremena, a još uvijek ima tih nekoliko dana, preispitajte svoju odluku i vratite stvari na početak, na prijašnje stanje. Ajmo završiti ovu nastavnu godinu, ajmo ju završiti na način da ta nastava na daljinu bude oblik rada za koji smo se opredijelili. Nemojmo djeci u ovoj situaciji stvarati dodatni stres. Bilo je ove godine stresa isuviše i sad zapravo ajmo to napraviti, privesti na ovaj način kraju, a nešto, i sad ću malo iskoračiti izvan vašeg pitanja, što cijelo vrijeme nastojem u svim istupima naglašavati, ajmo povesti već sada računa o posljedicama. Jer svi mi koji radimo u školi, a iza mene je gotovo 35 godina u učionici, znamo jako dobro koliko je teško nadoknađivati nešto što se iz bilo kojeg razloga nije uspjelo napraviti. Naš posao vam je posao kontinuiteta. Naš posao je posao koji traži sustavnost i vi tu ne možete preskakati. A kako se ove godine, iz svih onih razloga neću ih ponavljati, puno toga preskočilo. Ajmo već sada se prihvatiti posla, redizajna, preinaka, kurikula i svih predmeta kako bismo u idućim godinama nadoknadili na sustavan način ono što ove godine nismo uspjeli napraviti. Jer ako to ne učinimo, onda smo mi napravili veliku štetu
generacijama i generacijama naših učenika. Biće jako loše, a ima tih glava. Svako malo se susretnem s nekom koji misle da je nastava na daljinu, da je ona nadomjestila nastavu na blizinu. E pa svima njima poručujem, nije i ne može. Nije i ne može i nikad neće. Znači, ona je bolje, i to makar mi tu neki zločesto znaju podmetat, pa kažu eto da sam bio protiv nastave na daljinu, a ja sam cijelo vrijeme samo ovo govorio što i sada ovdje govorim. Ali sam uvijek isticao i to. Bolje da mi imamo tu nastavu na daljinu, nego da nemamo nikakvu nastavu. Jer da nemamo nikakvu nastavu, pod A, djeca bi nam bila gdje? Pred računalnim igricama od jutra do navečer. B, djeca bi se izašla van. Ona se ne bi obazirala na ova ograničenja. Ona bi se nalazila sa svojim vršnjacima. I time bi zapravo se svi zajedno izlagali većem riziku. Znači, nastava na daljinu, ona je u tom smislu itekako nešto što vrijedi pohvaliti. Ali se ne smijemo zavaravati da je učinak te nastave onaj učinak koji bi postigla nastava na blizinu i koji je propisan i koji se zahtijeva od naših učenica i učenika. O povratku učenika u školu od sljedećeg tjedna na današnjoj sjednici Vlade govorila je i ministrica Divjak, pa predlažem da pogledamo i poslušamo što je sve rekla. Ovom odlukom zapravo se stavlja van snage odluka koja je u punoj mjeri uspostavila nastavu na daljinu u svim našim odgojno-obrazovnim ustanovama, ali i dalje će najveći dio naših učenika i naših studenata biti u nastavnom procesu kroz nastavu na daljinu. Međutim, ovom odlukom se ipak uređuje drugačije izvođenje nastave u osnovnim i srednjim školama te visokim učilištima, kao i obavljanje redovitog rada ustanova predškolskog odgoja i obrazovanja, i to prvenstveno za učenike razredne nastave od 1. do 4. razreda u osnovnim školama, gdje će se nastava provoditi mješovitim modelom, dijelom kao oblik nastave koje učenici pohađaju u školi, a dijelom kao nastava na daljinu. U tom smislu mi smo dali, odnosno Hrvatski zavod za javno zdravstvo je dao jasne upute oko samih uvjeta koje škole moraju zadovoljavati, i Ministarstvo znanosti i obrazovanja je izradilo preporuke za sam nastavni proces. Ja sam imala i sastanak, naravno, u virtualnom svijetu sa svim ravnateljima škola, ali jednako tako i s osnivačima. Za sada nismo dobili nikakve informacije da škole ne bi mogle osigurati uvjete u smislu onih materijalnih uvjeta koja trebaju biti. Za učenike od 5. do 8. razreda osnovne škole i učenike srednjih škola nastava se dalje organizira kao nastava na daljinu, jednako kao i na visokim učilištima, a izuzetak na visokim učilištima je omogućavanje i održavanje laboratorijskih, umjetničkih i kliničkih vježbi te praktični rad u malim grupama u visokom obrazovanju. A što se tiče predškolskih ustanova, obavlja se redoviti rad uz pridržavanje svih onih uputa Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, znači od sljedećega ponedjeljka. Jasno, ravnatelji osnovnih i srednjih škola te čelnici visokih učilišta dužni su organizirati rad ustanova u suradnji naravno s nama kao resornim ministarstvom, da se nastava nesmetano odvija, bez obzira radi li se o nastavi u školi koja je sada, kao što smo rekli, na visokom učilištu u manjem obimu ili dalje u online obliku. Evo, gospodine Stipiću, hoće li se nastava moći onda nesmetano odvijati? Rekli ste u biti već i sami, ne smatrate ovo dobrim rješenjem, ali evo kako gledate na ove izjave ministrice? Pa teško je tu nešto dodati. Vrijeme će pokazati tko je bio u pravu, a tko je bio u krivu. Samo bojim se ako su prosvjetne vlasti te koje su u krivu, onda će te posljedice biti jako, jako ozbiljne.
ako je suditi prema ministričinim riječima, sve je zapravo u najboljem redu, sve je pripremljeno. Ja i danas, odlazeći u vašu emisiju, čitam da 5 župana, 5 županija zapravo izražavaju svoje neslaganje s ovim rješenjem. Čujem da će sutra također neki u tom smislu se očitovati. Vidjeli smo da je od određenih političkih stranaka da je došla ozbiljna skepsa, dakle u pogledu ovog rješenja. Međutim, to sve očito na Sveticama ne žele čuti. Oni idu svojim putem, oni su odlučili ovu školsku godinu završiti na taj način na koji su to osmislili. Ja im želim od sveg srca da uspiju, jer to onda znači da smo ipak bili u krivu mi koji smo upozoravali na štetnost ove odluke, ali to nije važno što smo bili u krivu. Važno je da onda ćemo svi zajedno biti pošteđeni, odnosno neće se dogoditi ona zla koja se mogu dogoditi kad našu djecu izlažemo ovakvoj opasnosti. Doduše, ovdje nije sada da je ministarstvo reklo evo možemo, idemo u škole, nego su dobili smjernice Zavoda za javno zdravstvo koji je rekao pa moglo bi se to organizirati, ali uvjeti su ti i ti. Ma eto, da nema ni jednog drugog problema u svezi s ovim, da postoji samo problem tog lociranja odgovornosti. Tu vam se uopće ne zna tko je za što odgovoran. Dakle, prvo, vlada nije odgovorna jer odluke donosi nacionalni stožer. Nacionalni stožer nije siguran, pa onda odluku prepušta ministarstvu. Onda ministarstvo nije sigurno, pa odluku prepušta roditeljima. Pa onda, ali roditelji nažalost nemaju kome odaslati odgovornost. Oni moraju odgovarati za svoju djecu. I zato među ovim potpisnicima naše peticije najveći je broj zabrinutih roditelja. Jer oni niti mogu znati, niti mogu imati sve te informacije, a trebaju donijeti ozbiljnu odluku. I njima je najteže. Ja sam gotovo siguran da čak i neki od ovih, koji zagovaraju ovu odluku, svoju djecu neće poslati niti u vrtić, niti u školu. Biće zanimljivo vidjeti gdje su njihova djeca. Njihova djeca su zbrinuta, budite uvjereni. Ali naravno, rizik je puno manje strašan kada zapravo ne odnosi se na nekog tko nije tvoj, kad se odnosi na nekog drugog. Što će cijela ova situacija značiti za aktualnu školsku godinu, za državnu maturu, za upise u srednje škole, u osnovne škole, na fakultete? Pa ni na jedno od ovih pitanja mi nemamo odgovor. Prvo pitanje regularnosti školske godine. Ova školska godina po ničem ne može biti regularna, jer ako vi od 175 nastavnih dana, ako vi u najboljem slučaju 60-ak vam bude nekakvih normalnih, a svi ostali su nenormalni, onda se postavlja pitanje gdje je ta granica. Gdje je ta granica i na kraju krajeva treba li uopće nastavna godina trajati toliko dugo ako mi možemo sve to postići u pola vremena. Malo sam sarkastičan. Drugo, ovo pitanje državne mature. Da, jasno je da državna matura, da onako koncipirana kako jest u Hrvatskoj koncipirana, ona je neprovediva u ovim okolnostima. Osim ako politika ne odluči da bude provediva. I sad mi imamo što? Imamo recimo to da učenici 4. razreda, oni neće polagati gradivo drugog polugodišta, što je naravno za svaku pohvalu. Ali nije problem u tome da li će oni polagati. Problem je u tome da oni nisu svladali gradivo drugog polugodišta. To je problem. A to odgovorni ne žele čuti. Neće biti izbornih predmeta. A to i jest smisao ovako koncipirane državne mature. I svi oni koji su svjesni težine situacije predlagali da kad već moramo te učenike nekako valorizirati njihov rad, nekako ih podijeliti na one uspješnije i one manje uspješne, ajmo to napraviti temeljem ipak koliko toliko objektivnog pokazatelja,
A to su njihove ocjene koje su stekli u 3 prijašnje godine svoga školovanja. Na taj način ajmo ih podijeliti, ajmo ih poštedjeti stresa. To se ne želi čuti. Bez obzira što se to u nekim zemljama otprilike tako i napravilo. To se ne želi čuti. Kao da to nije, da to nisu relevantni prijedlozi. Primjerice, koji bi model po vama bio? Prihvaćanjem tih prijedloga, ako ništa drugo, naše bi se maturante poštedjelo jednog stresa. Čitam svaki dan, jer oni se obraćaju i sindikatu, vjerojatno misle da sindikat tu može nešto što mi zapravo ne možemo. Ali misli da mi imamo neki utjecaj, valjda zato što se javljamo u javnosti, pa da možemo i mi za njih nešto napraviti. Ja svaki dan čitam potresna pisma maturanata, ali moram na to odgovarati da sam bespomoćan, da ne mogu napraviti ništa, da ih razumijem, ali da im nažalost ne mogu pomoći. Puno tu ima pitanja, nažalost bez odgovora. Hoće li na kraju, hoće li se u zadnji čas, ja sam, nepopravljivi optimist, ja vjerujem da će se tu pojaviti nešto iznenade, da će neko na kraju, jer su argumenti toliko čvrsti, toliko očiti, da mora netko progledati. Ili stvarno smo mi okruženi slijepcima kraj zdravih očiju koji ne žele vidjeti kakvu štetu mi nanosimo onima koji su najvrijedniji dio našega društva, a to su naša djeca, to je naša omladina. S obzirom i na broj sati koji imaju učenici od 1. do 4. razreda, ima li tu onda smisla da oni otiđu na tih par sati u školu, roditelji otiđu na posao, ali eto ne mogu doći po njih, ne mogu istovremeno poslati ni svoje bake i djedove, to jest njihove bake i djedove da pokupe klince s obzirom na ovu izjavu koju trebaju potpisati i s obzirom na upute koje su dane? Svi mi znamo da su najproblematičnija mjesta u ovoj pandemiji upravo starački domovi, zato što je tamo ta najstarija populacija smještena. Znači, svi mi znamo da su ljudi životne dobi nakon 60. da su oni najčešće žrtve ove boleštine. To mi svi znamo. Isto tako svi mi znamo da je Hrvatska upravo i specifična. Ima još zemalja, ali mi smo jedna među njima, gdje vrlo često obitelji žive zajedno, gdje upravo bake i djedovi vode računa o unučadi. I to se ne može sad promijeniti nikakvom odlukom. Oni žive u istim domaćinstvima. I sada mi, tu djecu šaljemo u školu, oni na putu do škole moraju proći nekakvim putem, idu nekakvim prometnim sredstvima. Svugdje se tu izlažu mogućnosti zaraze. I oni možda na taj način postanu prenositelji zaraze i oni sami ne budu zaraženi, odnosno budu, ali nemaju nikakvih posljedica, ali zato njihovi doma obole. Ja naravno nisam nikakav stručnjak za to pitanje, ali to se samo od sebe nameće. To se samo od sebe nameće kao jedna dimenzija ovog problema koju bi također trebalo sagledati. Tko će tu djecu dovoditi u školu? Tko će njih sačekati poslije škole? Pa ne postoje neki alternativni bake i djedovi. Postoje ti koji postoje. U Zagrebu smo već imali pitanja i prije pandemije koronavirusa oko nedostatka higijenskih potrepština. Imate li kakve informacije o tome? Iz grada tvrde sve su škole spremne, svugdje imamo svega dovoljno. Možemo li biti sigurni u to? Mi prvo nemamo dovoljan broj onih koji bi trebali brinuti o higijeni u našim školama. I nije korona proizvala taj problem. Mi godinama ukazujemo na to da u mnogim školama smo polovično kapacitirani u pogledu spremačica. Jer se zabrana zapošljavanja najstriktnije provodi upravo na njima. I to je prvi problem. Drugi problem je nabavka svega ovoga.
Ja nemam informaciju da li stvarno škole imaju sve što je potrebno. Vjerojatno imaju, između ostalog i zato što te djece neće biti prevelik broj. Pa onda neće ni biti potrebe za jako puno, dakle, potrošnjom tih sredstava. Ali sve to, još jedanput, evo to u vašoj emisiji ponavljam, sve se to moglo izbjeći. Dakle, sve se to moglo na neki način učiniti da nastavu završimo na način na koji ona se sada odvija, da sve ove rizike i probleme izbjegnemo i da se pozabavimo, još ću jedanput to reći, posljedicama, jer odgovorno ponašanje naspram našim učenicima upravo bi to nalagalo. Koliko ste zadovoljni online nastavom, otkako je krenula, što kažu učitelji, koliko im je to stresno? Govorili smo već u nekim ranijim emisijama. Oni su odjedanput ovdje pred puno većom publikom od 20-30 učenika koliko inače znaju imati pred sobom i možda i vjerojatno pred puno kritičnim okom nego što je to inače. Pa to su različita iskustva. Kao prvo, mlađi učitelji se puno bolje snalaze od starijih učitelja, što je razumljivo. Ono što smo zapazili, to je da se tu pokazala jedna velika kolegijalnost na terenu, da su upravo ti mlađi pomagali starijima, pa eto, poslije nekoliko tjedana i ti stariji su se uhodali. Ono što dalje, dakle, kao problem se ističe, to je da vrlo često sadržaji koji se mogu pratiti putem televizijskih prijemnika, da su već odavno odrađeni i da se ne podudaraju s onim što bi trebalo raditi. I onda djeca gube puno vremena na način da prate nešto što ne bi trebali pratiti, a istovremeno, dakle, ne prate nešto što im je potrebno. Onda s terena dolaze dosta pritužbi od kolega koji imaju velik broj učenika. Znate, neki nastavnik, ne znam, zemljopisa ili povijesti koji ima možda i 8-9 paralelki, to je ogroman broj učenika. To je 200 i više od 200 učenika. I sad tu, bez obzira što jedan dio učenika se nekako drži po strani i ne izvršava svoje obveze, vi imate i one koji stvarno su to ozbiljno shvatili. I vi sad ne možete fizički odgovoriti u jednom danu na toliki broj upita, ispravi toliki broj zadataka. Ne možete fizički. I onda to silno frustrira te učitelje. Jer biti učiteljica to nije samo dakle, profesija. To je, dakle, poziv. Neki bi rekli i dijagnoza. Znači, u tom smislu, dakle, vi osjećate da ne dajete dovoljno, a imate visok stupanj odgovornosti prema onome što radite i prema onima s kojima radite. Tako da to su neka pitanja. Zapravo, najrijeđa su vam pitanja pitanja plaćanja, bez obzira što se misli da učitelji i nastavnici o ničem ne razmišljaju, nego samo o tome da nešto naplate. Oni, nažalost, to ne razmišljaju. Kažem ovo nažalost, stvarno, jer ja bih volio, ja to neću dočekati da se jednog dana i to promijeni, da ti ljudi koji rade u školama budu puno svjesniji, dakle, i cijene svoga rada. Ali ne da uvijek, dakle, svačiji rad bude vrijedan, jedino njihov rad bude podcijenjen. Nažalost, to je naša stvarnost. To je naša stvarnost, zato oni ne postavljaju ova pitanja, dakle, rada na vlastitim računalima, plaćanja, dakle, troškova vlastitih mobitela, pa onda ne znam. Dakle, sva ta pitanja, to vrlo rijetko dođe, iako ja baš zbog te bezobzirnosti kojom vlast sagledava ovaj aspekt problema, ja baš to volim apostrofirati. Zato jer ti isti ministri koji kažu da smo mi sitničavi, kad postavljamo ova pitanja, ti isti ministri su jako pažljivi kad treba naplatiti svaku vrstu vlastitoga troška.
vlastitoga troška i jako dobro znaju koja je to cijena i jako dobro znaju što se može, a što se ne može naplatiti. Ali kad se radi o učiteljima, onda bi ti učitelji trebali biti široke duše, oni bi široke ruke, oni bi trebali biti osobe koje, eto tako, uvijek zbog nekog zajedničkog problema, zbog šireg interesa, svoja leđa su spremni podmetnuti. Cijela ova pandemija nam je pokazala, u biti istaknula nešto što smo možda trebali puno ranije znati. Jedan dio javnosti je sigurno toga bio svjestan, a to je značaj i zdravstvenog sustava i djelatnika potplaćenih, nerijetko djelatnika u trgovinama, ali i učitelja, nastavnika, profesora. Što bi trebalo napraviti da se u ovom slučaju situacija učitelja, da se popravi i da mogu reći sad smo evo zadovoljni sustavom, sad smo zadovoljni onime što dobivamo iz toga, a da istovremeno se ne smanjuje dakle kvaliteta onoga što oni pružaju? Pa evo, u mom nekom radnom vijeku u zadnjih 15 godina 2 puta smo se nekako našli u situaciji da je izgledalo kao da će tu biti nekih pomaka. Prvi puta je to bilo 2006. godine, poslije jednog štrajka, tada u javnim službama, a osobito u školama, odlučeno je da se plaća zaposlenika u javnim službama po nekakvoj značajnijoj stopi povećava. To je bilo ugovoreno, znači 6 plus 6 plus 6, a onda se na to još i ugovorio prosvjetni dodatak. Nije bilo nešto posebno, ali je nekako to, znate, to je nama imponiralo. Prosvjetni dodatak, nešto što dobivaju učitelji, a nitko drugi ne dobiva. I na taj način se kao mi stižemo po plaćama druge. To je bila, dakle, i onda je došla gospodarska kriza 2008. i onda su rekli ništa, stajemo. I onda su praktično te plaće bile tako zamrznute idućih 7-8 godina zamrznute i onda je napokon krenulo tom gospodarstvu, onda smo mi se poveselili da ćemo biti prvi na redu, pa se onda pokazalo da zbog toga smo i sada još na sudovima, dakle vode se sudski sporovi, da nam nisu ni povećali tu osnovicu kad su trebali, nego godinu dana kasnije. I onda, došla 2019. Ponovo štrajk, mi ponovo, dakle, u prilici da napokon nešto značajnije napravimo po pitanju naših plaća. I dogodilo se stvarno nešto čeme se i mi nismo mnogi nadali. Čak ni mi koji smo štrajk pokretali. Da se s jedne strane dogovorilo povećanje osnovice, znači 2 plus 2 plus 2, pa onda u konačnici to je ipak, dakle, 6% svim radnicima u javnim službama, a s druge pak strane prosvjetarima korekcija koeficijenata nastavnom osoblju i korekcija, dakle, nenastavnom osoblju, dakle, kroz dodatak. I sad u toj situaciji je izgledalo da konačno stvari idu u nabolje. I onda došla kriza. Sve što smo mi konzumirali od toga, to vam je bilo 3% za plaću u povećanje osnovice za plaću u prosincu i ova 2%, dakle, za siječanj za javne službe. I to je tih 5%, što je naravno bolje nego ništa, a sad kad je trebalo to ići dalje, kad je trebalo doći na red 2%, dakle, osnovica, plus 1%, dakle, korekcija koeficijenta, dakle, u srpnju, nema. I onda nas pozovu tamo, dakle, na sastanak i kažu, vlada očekuje da u ovoj situaciji, da bi sad opet mi, radnici u javnim službama, a napose učitelji, nastavnici, da bi trebali imati razumijevanja za ovu situaciju. Prije toga su dobro medijski pripremili teren raznoraznim anketama gdje 70% građana kaže da treba smanjiti plaće u javnim službama, da su i onako privilegirani ti koji rade u javnom sektoru, pa onda nema razloga da i oni ne daju svoj doprinos da ublažavanju posljedica ovih financijskih dubioza u proračunu. Za sada
za pregovaračkim stolom ponuda sadrži sljedeće. Nema povišice u lipnju, nema povišice u listopadu, nema ništa od regresa koji smo ugovorili u iznosu od 1500 kuna i nema ništa od božićnice koju smo ugovorili u istom iznosu. I još u sve to od trenutka kad potpišu sindikati taj dodatak, nema više ni jubilarnih nagrada onim radnicima koji to ostvare od 5. 6. mjeseca pa do kraja godine. To je ponuda vlade. Naravno, ona ne znači smanjivanje plaća, ali ona znači ipak spuštanje materijalnog položaja zaposlenih u školama. Znači, smanjenje plaća nije, ali jest, niži materijalni položaj radnika u školama. Zato što i taj regres i ta božićnica, tih 3000 kuna, nekome tko radi za 3,5, ipak znači još jednu plaću. Na primjer, naša spremačica. I onda sve to još se nekako, stavi u nekakav celofan tog nekakvog potrebe solidarnosti. Jer ako ti to ne prihvatiš, onda ti nisi solidaran. Ti nemaš razumijevanja, ti si neosjetljiv. I onda se mi nađemo u situaciji da gotovo mi moramo se braniti da smo mi taj neki privilegirani sloj društva. Ja ću i ovdje u vašoj emisiji reći. Vrlo jasno. Privilegija jest imati plaću i raditi za 3250 kuna, za koliko radi spremačica u školi. A nije privilegija dobivati 4000 kuna i ne raditi zato što ne možeš raditi. Privilegija jest zaraditi 6000 kuna kao učitelj. A nije privilegija zaraditi 11.000, odnosno dobiti svaki mjesec 11.800 kuna kao povlaštenu mirovinu. To nije privilegija. Privilegija jest dijelom svojih sredstava plaćati prijevoz na posao, što mnogi učitelji rade. A nije privilegija dobivati 50% popusta, recimo na vožnju željeznicom, ili saborski zastupnici, za vožnje Croatia Airlinesom. To nije privilegija. Privilegija jest, recimo, kad imate učiteljicu koja ima 30 godina staža, izgubila je posao i mora se zaposliti, usto je mentorica i sad ju se testira da vidi da li ona zadovoljava. A nije privilegija da netko temeljem nekog rješenja koje je dobio automatski stječe pravo na zapošljavanje. Ja bih mogao tako još nabrajati. Jest ovo, pomalo sarkastično, ali stvarno to je jedini odgovor onima u našem društvu koji u sveme ovome nas još proglašavaju neosjetljivima i kao nositeljima nekih privilegija. Pa gospodo draga, hvala vam na tim privilegijama. Jedina privilegija koju mi stvarno imamo koji radimo u školi, radimo najljepši posao na svijetu. Posao u kome možemo beskrajno uživati. Posao u kome možemo na dnevnoj bazi sagledavati učinke svoga rada. To jest privilegija. A sve ovo drugo daleko je od privilegije. I evo za kraj još, naravno to je teško ukratko ispričati, ali kako možemo, što se tiče onih učitelja i nastavnika, kako ste rekli, sa dijagnozom pod navodnicima, koji daju i onaj ekstra dio sebe u svemu tome, kako njih još potaknuti više u cijeloj toj priči, ali i napraviti neku razliku od onih učitelja, nastavnika koji nisu toliko voljni i toliko spremni pomoći učenicima i potruditi se u svom poslu?
Ovo je jedno vrlo ozbiljno pitanje, pitanje vrednovanja rada učitelja, nastavnika, ali i svih ostalih, dakle, radnika. Govorimo sad ponajprije, dakle, u javnom sektoru. Vi u svakom sektoru imate radnike koji rade više, koji rade bolje i radnike koji rade manje i rade lošije. To imate svugdje. Ono na što ja cijelo vrijeme upozoravam, to je da bismo mi trebali prvo riješiti bazično položaj svih tih radnika u odnosu na, recimo, državna poduzeća, u odnosu na raznorazne, dakle, obnašatelje vlasti na lokalnoj razini, u odnosu, dakle, na puno toga. I kada tu budemo imali nekakav primjeren odnos, onda možemo ići i na ova razgraničavanja. Dok se to ne dogodi, ići rješavati pitanje da li je netko postigao više na svome poslu ili manje, objektivno predstavlja ponajprije unositi razdor, time na neki način i slabiti sindikalno organiziranje u samim tim ustanovama i zapravo jačati položaj vlasti u odnosu na položaj radnika. Zato mi tako čvrsto sada ovdje i postavljamo se kada je u pitanju, dakle, ovaj naš kolektivni ugovor. Kolektivni ugovor je naša imovina. Mi nemamo jahte, mi nemamo avione, mi nemamo ništa od toga. Nemamo te vile. Ono što mi imamo, jedina naša sigurnost je kolektivni ugovor. I zato mi njega tako branimo. Ako treba u ovoj situaciji pokazati, dati svoj doprinos, učitelji i nastavnici, liječnici, medicinske sestre ne bježe od toga. Ali to onda mora biti projekt sviju nas, a ne projekt nekih. Ako mi imamo problem, ajmo mi, sad znam da će neki odmah skočiti, ajmo mi to riješiti porezom. Ali ne porezom bilo kakvim, nego ajmo mi to riješiti progresivnim porezom. Pa oni koji imaju puno, oni koji imaju više, neka više i doprinesu. Jer oni se jednako u ovakvim situacijama, jednako su ranjivi i podležni boleštinama, kao i mi ostali. Znači, a ne ići ovim putem. Zaposlenici u javnom sektoru, milijarda i 200, neće riješiti problem, ali će dobro izgledati. Nama tako neće ići, prvo zato što nas nepravda pogađa daleko više od bilo čega. Predugo mi trpimo nepravdu da bismo sada pognuli glavu i rekli samo vi radite to što ste naumili. Gospodine Stipiću, nadamo se da ćemo sljedeći put u ovoj emisiji razgovarati o nešto boljim vijestima i boljim uvjetima za učitelje i nastavnike. Hvala vam na dolasku i na gostovanju. A vama, cijenjeni gledatelji, hvala puno na pozornosti i laka vam noć.